Marsela Šunjić bila je spisateljica, novinarka, publicistica i manekenka. Još od malih nogu isticala se kao borac za pravdu. Uvijek odlična učenica, poliglota, humanist. Pomagala je ljudima oko sebe. Rođena u Ljubljani, gdje god je boravila od Italije, Kanade, Amerike, uvijek i samo je živjela u Mostaru i s Mostarom. Marsela se izdvajala i puno prije nego što je postala poznata manekenka, ne samo po ljepoti, imala je milinu i ljepotu duha. Tako je, poznavajući Marselu, govorila Bernarda Jeklin, urednica najtiražnijeg ženskog časopisa u Sloveniji Jana. Kad je Marsela odjenula taj neki model, on je bio sposoban za svjetske naslovnice. Nakon što je završila ekonomski fakultet, Marsela je magistrirala književnost na prestižnom koleđu Sarah Lawrence u New Yorku. Govorila je i pisala na engleskom, talijanskom, slovenačkom i ruskom jeziku. Objavljivala je članke u brojnim europskim časopisima. Premda je jedno vrijeme živjela u Americi, nije joj se sviđala jer je tu shvatila kakva može biti otuđenost ljudi. Solidarisala se sa ugroženim i potlačenim i prezirala diskriminaciju. Mnogo je putovala, no gdje god da je bila, sve vrijeme nosila je u srcu svoj grad. Upravo o svom Mostaru napisala je prvi roman pod nazivom Laku noć grade, priču o ratnom periodu Mostara. Nešto kasnije svjetlo dana je ugledao njen drugi roman, Puno pozdrava s mjeseca, kojeg je pisala boreći se sa teškom bolesti. Laku noć grade je roman o ratnom stradanju Mostara i Mostaraca, dok je Puno pozdrava sa mjeseca govori o stanovnicima toga istoga grada koje je rat raspršio na sve strane po svijetu. Njene knjige su polučile ogroman uspjeh u inostranstvu. Nakon promocije romana Laku noć grade u Ljubljani, sva slovenačka štampa objavila je dramu tragedije Mostara. Roman je u kratkom vremenu preveden na nekoliko svjetskih jezika. To je jedna melanholična, fino tkana proza. Laku noć grade je u Rusiji štampan u 10.000 primjeraka. Predgovor za roman lično je napisao Aleksandar Besmertni, svojevremeni ministar vanjskih poslova Sovjetskog saveza u Gorbačovljevoj vladi, rekavši da bi svaki Rus morao pročitati ovaj moćni roman kako bi uvidio koliko je blagonaklona bila sudbina prema njima. Laku noć grade je moj prvi roman koji je objavljen 1995. godine i koji je preveden na talijanski i na ruski jezik. U Italiji je uvršteno u obaveznu literaturu i po njemu se snimila pozorišna drama. Dio romana je preveden na engleski i objavljen je u harvardskom časopisu Scriptorium. Nakon izlaska romana na talijanskom jeziku, Marsela je držala niz tribina po školama u Milanu na kojima je govorila o Mostaru i ratu koji je zadesio njen grad. Italijanska edicija je brzo rasprodata. U Centro di Studi u Cremoni uvrštena je u školsku literaturu, a dio romana objavljen u harvardskom književnom časopisu Scriptorium prošao je vrlo zapaženo. U Puno pozdrava s mjeseca ljubav je jača od svega. A Laku noć grade je jednostavno uspomena na nas kakvi smo nekad bili, kao neki spomen muzej nama. I da li je ljubav jača od svega? Mislim da jeste. Dijagnoza teške bolesti 2006. godine i predviđanja doktora da će živjeti samo 3,5 mjeseca nisu je obeshrabrila. Živjela je još 3,5 godine, hrabro i stoječki noseći bolest, bez da je njena okolina to primjećivala. Svo to vrijeme je pisala. Poznavao sam jednu djevojčicu davno, prije 20 i nešto godina, i pošto smo sad onako rasvuti svi po svijetu, ja sam se nedavno na aerodromu u Ljubljani sreo sa jednom, mogu reći, ženom. Pa rekao, joj, pa mi se znamo. I onda sam saznao tek nakon toliko godina da je ta moja mala Marsela postala književnica. A književnica je i bila. Njena priča o najtežem vremenu Mostara čitavom svijetu je približila stradanja grada na Neretvi. Pored umjetničkih, Marselu su krasile iznimne ljudske kvalitete. Marsela Šunjić pripadala svim vjerama i svim dobrima ovoga svijeta i ove zemlje. 18. februara 2009. godine Marsela je izgubila bitku sa teškom bolesti. Si zoven, si veli.
Brojni su došli da se oproste s Marcelom u Ljubljani gdje je održan ispraćaj. Prvobitno je planirano da se Marcela tu i sahrani, no znajući za njenu vezanost za Mostarsku raju i Mostar, grad kojem se uvijek vraćala, na brojne pozive građana odlučili su da Marcelino posljednje počivalište bude na groblju Sutina u Mostaru. 28. februara 2009. godine, nakon skoro dvije decenije, Marcela Šunjić se vratila iz svijeta u svoj voljeni grad. Više od 5000 ljudi došlo je da je isprati. U trenu kada zvijezde gasu, kada sunčano nebo plače, jer autentična, jedinstvena u svojoj neponovljivosti i tragična po broju dana i godišta koje je dijelila sa nama, Marcela je otišla. Marcelin grob uvijek je prekriven cvijećem. Mostarci se i dalje svake godine okupljaju na njenom posljednjem počivalištu oko kojeg je podignut park sa Marcelinom česmom. Nebrojeni pomeni na društvenim mrežama svjedoče osobi koja svaki dan nedostaje. O posebnoj ženi koja je otišla prerano, ali čije djelo nastavlja da živi. Marcelino ime, sada već kao simbol, ne pripada samo njenim najmilijim u porodici, ono je naše zajedničko vlasništvo. Za mjeseca. Marcela Šunjić posthumno je nagrađena nagradom 14. februar za roman Laku noć grade, knjigu o najtežem vremenu Mostara. Plakete 14. februar dodjeljuju se Marceli Šunjić posthumno za sve njene vapaje i nastojanja da odbrani istinske vrijednosti suživota u Mostaru, bivajući njegovim ambasadorom u zla vremena koja ga snađeše. Nesebično je žrtvovala i svoju mladost i svoje zdravlje, branjeći ono što je najviše voljela i ono za što je živjela, svoj Mostar i sve njegove najsvetije tekovine. Nagradu je u Marcelino ime primila njena majka Vesna, ponosna što je Marcela nastavila antifašističku tradiciju porodice i dokazala da bratstvo, jedinstvo, suživot i poštovanje nisu samo floskule, nego jedini način života u ovim krajevima. Marcela je svoj grad voljela i hrabro skretala pažnju na zlo koje ga je zadesilo. Mostar je jedan od gradova koji je pored Vukovara i Sarajeva najviše stradao u ratu, a o kojem se nikad nije govorilo. Marcela Šunjić je dobila plaketu 14. februar za, kako je u obrazloženju rečeno, kako je u prijedlogu preko 200 predlagača rečeno, za svu ljubav u vremenu zla koju je širila prema Mostaru, braneći njegove najljepše tekovine, tu spisanu riječ, zalažući mladost, zalažući zdravlje, da bi priča o Mostaru došla do što više ljudi u svijetu. I u tom je sagorila. Jadu jeca, naša ljubav, let svoj slavi, puno pozdrava sa mjeseca. Veliki Predrag Matvejević napisao je o Marcelinoj knjizi. Marcela Šunjić piše o Mostaru jezikom koji govore Mostarci, naša raja. Čini mi se, čitajući njezinu knjigu Laku noć grade, da se jedino tako može govoriti o Mostaru i njegovu stradanju. Nigdje nema na okupu toliko vjerodostojnih podataka o onome što se zbilo u gradu na Neretvi kao u ovoj knjizi. Nju će jednoga dana neki budući, sretniji naraštaj čitati onako kao što smo mi čitali stare hronike o našem gradu. Mostar, moj rodni grad, uvijek se njemu vraćam i vjerovatno ću uvijek pisati o njemu. Spisateljica, novinarka, publicistica i manekenka Marcela Šunjić prerano je napustila ovaj svijet. Ali kao što kaže veliki pjesnik, smrt nije kraj jer smrti zapravo nema. Istina o jednom vremenu, kao i velika ljubav prema jednom boljem Mostaru, zauvijek će živjeti, sakupljena između korica knjige Marcele Šunjić. Neka joj je laka noć.